Sve vas lijepo pozivam da se pripravimo za početak slavlja svete mise. Ugasite mobitele, ugasite cigare, ostavite pive, pripremimo se za svetu misu, jer nakon, evo, dugo vremena, Bogu hvala, dočekali smo da smo opet ovdje u prirodi, na ovom mjestu, na brdu kod križa, gdje svake godine nakon duhova na svetkovinu presvetog trojstva obilježavamo ovo naše misno slavlje. Budući je bila korona i krizme i još mnogi drugi događaji, bili smo primorani odgoditi ovo misno slavlje i radi vitežana koji su imali prvu pričest i kriznu u svojoj župi, pa eto danas, nakon malo dužeg vremena, opet smo ovdje skupa. Hvaljen Isus Mario, hvaljen Isus Djevice, hvaljen Isus Majko naša, zagovornice. Hvaljen Isus Majko naša, zagovornice. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. Braćo i sestre, došli smo danas ovdje u ovu lijepu Božju prirodu da bismo slušali evanđelje o sijaču i sjemenju. Ako samo pogledamo uokolo sebe, vidjet ćemo kako to Bog radi bez nas. Često puno kvalitetnije i efikasnije nego li što mi to ljudi kada mi počnemo sijati i brati žetvu. Ova sveta misa neka bude za potrebe naše cijele župne zajednice i priznajmo svoje grijehe. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini i na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagoslivljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedino rođeni Isuse Kriste, Gospodine Bože, Jaganče Boži, Sine Očev, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjediš s desne Ocu, smiluj nam se.
jer ti si jedini svet, ti si jedini gospodin, ti si jedini svevišnji Isuse Hriste sa svetim duhom u slavi Boga Oca. Amen. Pomolimo se. Gospodine, pogledaj darove crkve moliteljice, da po pričesti napredujemo u svetosti života. Po gospodinu našemu Isusu Hristu, sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, Bog po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Izaije. Ovo govori gospodin. Kao što dažd i snijeg s nebesa silaze i ne vraćaju se onamo, dok se zemlja ne natopi, oplodi i ozeleni, da bi dala sjeme sijaču i kruh za jelo, tako i riječ koja iz mojih usta izlazi, ne vraća se k meni bez ploda, nego čini ono što sam htio i obistinjuje ono zbog čega je poslah. Sjeme pade na dobru zemlju i urodi. Ti, gospodine, pohodi zemlju i ti je natopi, obogati nju veoma. Sjeme pade na dobru zemlju i urodi. Sjeme pade na dobru zemlju i urodi. Božja se rijeka vodom napuni, ti pripravi ljudima žito. Sjeme pade na dobru zemlju i urodi. Ovako pripremi zemlju, brazde joj natopi, grude joj poravna, kišom je omekša, usjeve joj blagoslovi. Ti okruni godinu dobrotom svojom, plodnost niče za stopama tvojim. Pustinski pašnjaci kaplju od obilja, brežuljci se pašu u radošću. Sjeme pade na dobru zemlju i urodi. Livade se kite stadima, doline se pokrivaju žitom, svagdje klicanje pjesma. Sjeme pade na dobru zemlju i urodi. Čitanje poslanice svetog Pavla apostola Rimljanima. Braćo, smatram uistinu sve patnje sadašnjeg vremena. Nisu ništa prema budućoj slavi koja se ima očitovati u nama. Doista, stvorenje sa svojom žudnjom iščekuje ovo objavljenje sinova Božjih. Stvorenje je uistinu podvrgnuto ispraznosti, ne po svojoj volji, nego zbog onoga koji ga podvrgnu. Ali u nadi, jer i stvorenje će se osloboditi robovanja pokvarljivosti da sudjeluje u slobodi i slavi djece Božije. Jer znamo, sve stvorenje zajedno uzdiše i muči se u porođajnim bolima, sve do sada, ali ne samo ono. I mi koji imamo prvine duha i mi u sebi uzdišemo iščekujući posinstvo otkupljenje svog tijela. Riječ gospodnja. Aleluja, aleluja, aleluja. Sjeme je riječ Božja, a sijač Krist, koga god nađe, ostat će zauvijek. Aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetoga Evanđelja po Mateju. Onoga dana iziđe Isus iz kuće i sjede uz more. I nagrnu k njemu silan svijet, te je morao ući u lađu, sjede, a sve ono mnoštvo stajaše na obali. Izborio im je mnogo u prispodobama. Gle, iziđe sijač sijati, i dok je sijao, nešto zrnja pade uz put, dođoše ptice i pozobaše ga.
Nešto opet pade na kamenito tlo, gdje nemaše dosta zemlje i odmah izniknu jer nemaše duboke zemlje. A kad sunce ogranu, izgorije jer nemaše korijena, osuši se. Nešto opet pade u trnje, trnje uzraste i uguši ga. Nešto napokon pade na dobru zemlju i davaše plode. Jedno 30 puta, drugo 60 puta i treće 100 puta. Tko ima uši, neka čuje. I pristupe učenici pa ga zapitaju, zašto im zboriš u prispodobama? A on im odgovori, zato što je vama dano znati o tajstva kraljestva nebeskoga, a njima nije dano. Doista, onomu tko ima, dat će se i obilovat će, a onomu tko nema, oduzet će se i ono što ima. U prispodobama im zborim zato što gledajući ne vide i slušajući ne čuju i ne razumiju. Tako se ispunja na njima proroštvo Izajino koje govori. Slušat ćete slušati i nećete razumjeti. Gledat ćete gledati i nećete vidjeti. Jer usalilo se srce naroda ovoga. Uši začepiše, oči zatvoriše, da očima ne vide, ušima ne čuju, srcem ne razumiju, te se ne obrate, pa ih izliječim. A blago vašim očima, što vide ušima, što slušaju. Zaista, kaže vam, mnogi su proroci i pravednici željeli vidjeti što vi gledate, ali nisu vidjeli, i čuti što vi slušate, ali nisu čuli. Vi dakle poslušajte prispodobu o sijaču. Svakomu koji sluša riječ o kraljevstvu, a ne razumije, dolazi zli, te otima što mu je u srcu posijano. To je onaj uz put zasijana. A zasijani na tlo kamenito, to je onaj koji čuje riječ i odmah je s radošću prima, ali nema u sebi korijena, nego je nestalan. Kad zbog riječi nastane nevolja ili progonstvo, odmah se pokoleba. Zasijani u trnje, to je onaj koji sluša riječi, ali briga vremenita i zavodljivost bogatstva uguše riječ, te ona ostane bez ploda. Zasijani na dobru zemlju, to je onaj koji riječ sluša i razumije, pa onda takako urodi i daje. Jedan 30 puta, drugo 60 puta, a treći 300 puta. Riječ Gospodnja. Ako možete sjesti, sjednite. Braćo i sestre, ovih dana srpnja često slušamo o žetvi na našim poljima. Radujemo se kad godina nije tako loša, a zabrinuti smo kad se ne ostvare naša iščekivanja. Lijepo je gledati kako se pšenica i ječam žanju i spremaju u spremišta, jer osjećamo da je to kruh, da je to život ne samo jedne obitelji ili mjesta, nego čitavoga naroda. Radi se o zrnju koje će postati brašnom, da bi se njime zamijesio kruh naš svakdanji. Od tako se brašna mijesi i pripravlja i onaj kruh kojim mi, svećenici na oltarima, slavimo Euharistiju
i koji nam postaje tijelo Kristovo. Sve to nije samo pošteno i lijepo, jer je povezano sa mukotrpnim radom ljudskih ruku, nego je i sveto, jer je u tajni nastajanja toga kruha Bog od kojega sve dolazi. I u daru je toga kruha opet Bog koji je želio svoju ljubav sakriti i objaviti pod prilikama kruha i vina. Nije stoga čudno da se i Isus Krist služi slikama iz našeg svakidašnjeg života, a osobito slikama sjetve i žetve, sjemena i zrna, pšenice i kruha. To je poseban Isusov način govora. To je takozvani govor u prispodobama. Prispodoba, usporedba ili parabola izraze za književnu vrstu koja je osobito prisutna u evanđeoskim izvještajima i povezuje nas sa Isusom, koji je na taj način često razlagao tajne kraljevstva Božijega. U svjetskoj književnosti upravo je Isus tu književnu vrstu doveo do vrhunca i pune ljepote. U današnjem evanđelju susrećemo jednu od njegovih prvih i najtipičnijih prispodoba. Isus govori o sijaču i njegovu sjemenu. Vjerujem da u sjemenu koje padne pokraj puta smijemo vidjeti sudbinu riječi u djetinjoj dobi. Tada se još ne može govoriti o prihvaćanju ili neprihvaćanju. Sve je to krhko i nesigurno. Djetinja vjera je jednostavno, u potpunosti ovisi o roditeljima, o starijima. I ako se tu ne pazi, i ako se ne pruži primjer iskrenoga vjerskoga života, onda ta vjera slijedi sudbinu sjemena kraj puta. Ono ni ne stigne pokrenuti i sebe snagu novoga života, jer dolaze ptice i pozovaju ga. Drugo je sjeme ono koje pada na kamenito tlo. Proces novoga života počinje, sjeme nikne, ali nema nikakvih mogućnosti da ispuni životnu zadaću, budući da nema dovoljno zemlje i mora se osušiti. Prispodobio bih ovo sjeme mladalačkoj dobi. Čovjek se u toj dobi brzo oduševi, zapali. Mladi se lako pokrenu. Oni snivaju o velikim planovima. Međutim, često se događa da se ubrzo razočaraju, umore i klonu. Nemaju još u sebi životvornu snagu kojom bi se borili protiv svakojakih razočaranja i poteškoća, te ustrajali u pravom oduševljenju. U tom slučaju ni to sjeme ne postiže svoj cilj. Treće sjeme pada u trnje. Isus govori da su to zemaljske brige, poslovi, pothvati i poduzeća, planovi i računi, prognoze i statistike. To je svijet odraslih, svijet zaposlenih, svijet poduzetnika, svijet onih koji misle da znaju što je život i koji misle da sve drže u svojim rukama. Rekli bismo gotovo cijeli svijet. To je svijet bogatih, ali i svijet siromašnih, koji su zbog toga nesretni jer im se ne ispunjavaju nade. To je odrasla ljudska dob. U takvim okolnostima jedva
da ima mjesta za zrno riječi Božje. Jedva da ima mjesta i za Boga. Čovjek misli da mora i da može sve sam osigurati. Za molitvu, za misu, za djetinje pouzdanje u Boga nema mjesta. Tu prestaje svaka zdrava religioznost i ljudi se zadovoljavaju u izvjesnom vjerskom tradicijom i jednogodišnjim spomenom da su kršćani. Od vremena do vremena dođu na misu. Ni tu nema života. Posljednje sjeme, to je ono koje daje izuzetno bogat rod. Ono će nadoknaditi svu besplodnost prijašnjeg sjemenja. Ono će ispuniti prazninu mnogih koji nisu bili u stanju donijeti urod u svoje vrijeme. Bog će i uvijek doći na svoje. Njegova je žetva osigurana po sjemenju koje pada na dobru zemlju. Ako bismo gledali efekat sjemenja po urodu, rekli bismo da je 1:4. Samo jedno sjeme dobro rodi, a ostala ništa. Ako je sjeme riječ Božja, plodna je zemlja, čovjek, njegovo srce. Riječ je Božja ponuda. Bog nije nasilan. On se daruje, on se nudi. On je kao i ljubav. Jednostavno se daje, želi usrećiti druge. Međutim, istinska ljubav ne zahtjeva, ne traži svoje. Zadovoljava se slobodnim darom srca koje ljubi. Tek se u odgovoru ljubavi ona rascvjeta i postaje izvorište novoga života. Tako je sa Bogom i njegovom riječju. On je tu, ponuda je dar. Objavio se i objavljuje se. Poslao je sina svoga Isusa da se do kraja objavi u svojoj ljubavi, u želji da čovjek u njemu i s njime bude sretan. Amen, Fajnis i Marija. Vjerujem u jednoga Boga, Oca sve zemlje, nevidljivoga i vidljivoga, i u jednoga Gospodine Isuse Hriste, Tvojim je dolaskom nastupilo sveto odlučno vrijeme. Čuj naše molitve. Daj da spremno i budno iskoristimo sve šanse koje nam se pružaju u ovo kratko vrijeme našeg života. Molimo Te. Daj da bogatstvo, makar i maleno, zahvalno primimo iz Tvoje ruke, ne kao gospodari, nego kao upravitelji, molimo Te. Daj da nam život bude u skladu s našom pobožnosti i molitvom, molimo Te.
Ne daj da se mirimo sudbinom sjemena koje propada, nego da u vjeri i nadi mognemo prevladati malodušnosti i umornost života, molimo te. Daj da spoznamo da je naša posljedna šansa biti milosrdan prema onima koji su u nevolji i trpljenju, molimo te. Daj da budemo vjerni i ustrajni u svakidašnjim kušnjama života, molimo te. Gospodine, znamo da smo ograničeni i spori, te pravo ne dokučujemo vrednote Tvojega kraljevstva. Daj nam svoga duha mudrosti i razuma da u pravi čas mognemo pravo misliti i raditi, te tako naš život bude nemoćnima na pomoć, a tebi na slavu sada i u vijeke vjekova. Amen. Spasitelju, dobri Isuse, ti si dobar pastir stada svog, ti nad njime braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Bože, ti zalutalima pokazuješ svjetlo istine da se napravi put vrati. Daj svim kršćanima da odbace što je kršćanstvo nedostojno, a traži što mu priliči, po Kristu gospodinu našemu. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje. Zahvaljujemo tebi, gospodine, sveti oče, svemogući i vječni Bože. Čovjek je svojom krivnjom pao i grijehom smrt zaslužio, ali je tvojom dobrotom po Kristovoj pobjedi otkupljen i s njime pozvan na život. Iz toga s nebeskim te silama ovdje na zemlji trajno slavimo i bez prestanka veličanstvu tvome pjevamo. Sve, sve, sve. Uistinu
potpunu svest i gospodine izvore svake svetosti, tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smirno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomen se, gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Vinkom, sveukupnim svećenstvom i svojim vjernim narodom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvome smilovanju, privedi svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da budemo sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Skupljeni ovdje na ovom lijepom proplanku u ovoj Božjoj najljepšoj crkvi,